Ti si opium, parfem koji ne mogu priuštiti, čokoladica koju kradem u marketu, 37. broj na ruletu, glas koji čujem, dodir kojeg zamišljam, dejt na kojem se ne pojavljuješ, broj na koji se ne javljaš, tableta koju ne pijem, radost koju zahtijevam, ti si najveća kurva, ja uvijek biram samo tebe. Ti si tsunami, a ja jedini koji ostaje na obali. Ti si ono slatko u torti, slano u moru, toplo u suncu. Ti si kosmička pustoš, a ja astronaut koji bez kacige tobom lutam. Ti si pšenica i voda i vrata koja ne zaključavam. Ti si mračni prolaz u starom gradu, igla na koju se nabijam, droga o kojoj sam ovisan, piće kojim se radujem i kojim se ubijam. Ti si doručak, krevet na kojem usamljen ležim, knjiga puna misli koje ne shvatam. Ti si poljubac za novu godinu, ti si skok sa zgrade u ponoć, posljednji voz i jedini taksi koji me pijanog vozi kući. Ti si ravnica na kojoj puštam konje da trče, oblak u obliku srca i srna koju ganjam šumom. Ti si opsesija koja me goni na neobjašnjiva djela, riječ koju nikako ne uspijevam izgovoriti, molitva za koju ne znam kojem Bogu pripada. Ti si sve ono za što slutim da bi mogla biti sreća. Ti si sve ništa. Ćutanje na pučini plavog Pacifika, jedrenjak koji me odnosi, gumenjak koji me spašava, palma koja me zaklanja, nož koji mi se zabada u grudi. Ti si odmor nakon napornog dana, ruka kojom drkam i sperma koju prosipam. Ti si moja neplodnost, nesposobnost da makar na tren ispadnem normalan. Ti si ova pjesma i svaka pjesma, ti si svako vrijeme i ovo vrijeme koje me užasava. Kamen koji šutam šetajući se, voda kojom se umivam i započinjem dan. Ti si božanstvo koje mi pokazuje nebesa, a onda me u njih ne pušta. Ti si ono što me najslađe muči. Ti si suza kojom plačem. Ti si svaka stvar, sve što postoji i ništa čega se mogu riješiti. Ja sam lud sam za tobom, a ti si grijeh, lopov, muza, prašina ili je sve jedno. Ti si ono zbog čega iznenada počinjem da drhtim, ona zbog kojeg ne mogu da spavam, ona koju ne mogu podnijeti da vidim s drugim. Ti si ona koja se ne dijeli, ono što nemam i što mi izmiče. Ti si siroče koje posvajam, a potom silujem. Ti si strah od mene sama, oltar, rođendan i praznik. Ti si izlet na slapove i putovanje u nepoznato. Ti si biće, prekrasno biće, koja me nepodnošljivo ranjava. I zato jebi se, ti i tvoje divne plave oči.